U ovom trenutku podsjetit ću na nešto što sam prije nekoliko dana rekao upravo sa ovog mjesta. A to je, Hrvatsku čekaju razgovori o formiranju buduće vlade koji će trajati danima, tjednima, a možda i mjesecima. Neke države, za razliku od Hrvatske, parlament formiraju automatizmom. I parlament radi. Bez obzira na to što u njima pregovori oko formiranja vlade traju mjesecima. Hrvatska ima sustav koji kaže da parlament počinje izborom njegovog predsjednika. Ako mi doista želimo biti parlamentarna demokracija, ako mi doista želimo da ona zgrada na Markovom trgu ne bude samo kulisa za nečije igre sa druge strane Markovog trga i samo smokvin list za sve odluke koje se donose u uredu premijera, onda ćemo uvesti parlamentarni nadzor nad vladom i 34 godine nakon demokratske tranzicije postati doista demokratska parlamentarna država. To je po meni jedan demokratski iskorak. Da i dok nova vlada nije formirana, postoje neki ljudi koji su dobili povjerenje hrvatskih građana i koji to povjerenje pretaču u određene odluke. Mislim da je potpuno pogrešno prihvatiti da u Hrvatskoj može biti vlada bez ikakve kontrole, bez ikakvog nadzora. Osobno sam 2016. godine, nakon što smo imali situaciju da vlada ne samo da je bila tehnička, već je i u Hrvatskom saboru izglasano nepovjerenje na temelju uredbe sa zakonskom snagom koju je ta vlada tada Oreškovića, ali sa HDZ-om većinom, donijela vezano uz zakon o Hrvatskoj radioteleviziji, traži od Ustavnog suda da zauzme stav što tehničke vlade mogu, a što tehničke vlade ne mogu. Godinama sam čekao odgovor, ali kad sam taj odgovor napokon dobio, pokazalo se u stvari da Ustavni sud smatra da ograničenja nema. Ako Ustavni sud smatra da ograničenja nema, onda bi ova tehnička vlada već sutra mogla donijeti nekakvu uredbu sa zakonskom snagom protiv koje je velika većina i zastupnika i građana. Sa pitaj Boga kakvim posljedicama po funkcioniranje Hrvatske kao pravne, demokratske i socijalne države. Mi to moramo spriječiti.